Rekla bih da se priča ponavlja kao i na jesen prošle godine. Ništa nema novoga. Oni su iz sudske presude izvukli dio kojim se najviše dopada, a to je da oni smiju mijenjati odluku, da imaju legitimitet, naravno, ali zanemaruju da to mora biti legitimno. Pokušali su samo u smjeru da produže rok i nisu se držali onog osnovnog, a to je kreirati kompenzacijske mjere. Što smo danas čuli? Da će oni kreirati kompenzacijske mjere prije sjednice skupštine u rujnu. Ako ih nisu kreirali do sada, hoće li stići kroz mjesec kolovoz. Nismo uspjeli, znači, na taj način saznati na koji način bi oni teret razmjernosti podijelili, jer sa prvom odlukom oni su taj teret prebacili definitivno na leđa svih korisnika. Početku mjeseca proglasio nezakonito. Ista stvar se događa kao što je bilo u 12. mjesecu prošle godine, a to znači preko koljena i leđa korisnika njihove djece. Stvarno žalosno da nitko iz gradske uprave nije kontaktirao niti naše demografe, niti stručnjake, a čak i predstavnike roditelja i odgojitelja, kako bi zajedno u nekakvom dogovoru pronašli nekakvo rješenje, ako već mora doći do nove odluke. Trenutno smo sigurni da je u gradu od 800.000 ljudi gospodinu Tomaševiću najveći problem majke i djeca. Nije problem to što je 4000 djece ostalo ispod crte ove godine i nije upisano u vrtiće, da su njihovi roditelji koji su zaposleni ostali u zaista velikom problemu. To se do sada nikada nije dogodilo, sve dok Tomislav Tomašević nije došao na vlast. Iz tog razloga je uvedena mjera roditelja i odgojitelja 2016. godine, to je danas rekla i gospođa Dolovac. Oni će i građanima, tako da ne bude nekih dilema. A znate, u demokratskom društvu kad građanin vidi da se negdje krši zakon, da treba na to upozoravati, pa čini mi se da smo u gradu Zagreb opet nekako na tragu toga da će gradska uprava prekršiti hrvatske zakone i hrvatski ustav i vjerojatno ćemo opet biti primorani obratiti se sudskim institucijama, kao što sam to osobno učinio u području prošle godine. Dakle, kao što vam je poznato, Visoki upravni sud je nedavno donio presudu kojom je odluku gospodina Tomaševića koju je usvojila gradska skupština o mjeri roditelja odgojitelja proglasio nezakonitom. To se namjerno zamagljuje, naročito u istupima čelnika Zagrebačke gradske uprave. Znači, tu odluku je proglasio nezakonitom i to iz razloga što je ona u suprotnosti sa hrvatskim zakonima, sa hrvatskim ustavom i što je jedna novina, navedena je u obrazloženju presude, jasno, sa Evropskom konvencijom o ljudskim pravima. Znači, prekršeno je niz dokumenata u kojima smo i to zakona i ustava o kojima smo mi govorili i čini mi se da ova pompozno najavljena nova izmjena odluke danas je na tragu toga opet da krši i hrvatske zakone, da krši hrvatski ustav i Evropsku konvenciju o ljudskim pravima. Ono što je sud jasno rekao, da vrijeme prilagodbe nije ključno kada su u pitanju prava roditelja odgojitelja, nego da su to kompenzacijske mjere. Danas se je gospođa Dolenec bavila isključivo vremenom prilagodbe, nije prezentirala kompenzacijske mjere. Zašto? Zato što ih ova gradska uprava ne može i ne zna kvalitetno izraditi.